Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Na samom početku želim od srca zahvaliti svima vama na predivnim rođendanskim čestitkama. Naravno, uljepšali ste moj dan, a danas ću povodom Dana žena za sve vas, drage moje dame, praviti posnu tortu s orasima. Od kojih namirnica ću napraviti ovu tortu i na koji način, pogledajte u nastavku ovog videa. Ova torta je u mjerama na čaše, a jedna je čaša 200 ml. Ja ću najprije sastaviti sve suhe namirnice pa ću dodati ove tekuće. Od suhih namirnica trebat ćete 2 čaše brašna, pola kaščice sode bikarbona i 1 cijeli prašak za pecivo. Dodajte 1 čašu šećera, 1 čašu oraha, mljeveni orah. Malo ću to promiješati. Od tekućih namirnica trebat ćete 4 punije kašike pekmeza od kajsija, može i neki drugi, mada je od kajsija uglavnom najljepši, kao i 300 ml mineralne vode. To je to. Ovu smjesu stavit ću peći u tepsiju promjera 42 cm sa 30 cm. Vi ovo možete raditi i u okruglom kalupu za torte, pa da prerežete kako volite, imate puno izbora kako možete. A ja ću ovo sve zajedno ispeći pa ću onda prerezati na 2 dijela da dobijem 3 kore. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo pecite 25 minuta. Dok se kolač peče, ja ću iskoristiti to vrijeme da skuham kremu. A krema je vrlo jednostavna. Biće sa pudingom od čokolade. Ali kuhat ću na soku od naranče. Možete i na vodi. Ili čak na mlijeku, ili bademovom mlijeku i sojinom mlijeku ili slično. Trebat će mi 600 ml narančinog soka. Ostatku soka ću izmiješati ovaj puding. U ovaj sok dodajte i 4-5 kašika šećera. Kad je ovaj sok se dobro ugrijao, dodajte puding. Čokolada i naranča se super slažu, pa će i ovaj fil biti fantastičan. Evo sad se to zgušnjava fino i sad još ovako vruć fil dodajte 100 g putra. Posnog putra. Ovo ću sad ostaviti da se potpuno ohladi, pa ću još samo malo mikserom izmiješati. Kora se ispekla i ja sam podijelila ovako na 3 dijela, dobijem 3 kore. Čak možete peći i u većem plehu, pa možda razdijeliti na 4 dijela, pošto ima dosta visine. Fil sam samo izmutila, probajte, ja volim da je malo kiselkastiji, a vi vidite da li trebate dodati malo šećera. Ja sam malo ostavila da imam za okolo, a onda sam podijelila još ovo što mi je ostalo na 2 dijela. Prije nego što stavim prvi sloj kreme, ovdje imam malo pekmeza od kajsija koji sam sa vrućom vodom malo razmutila i s ovim ću natapati kore. Iako kore nisu suhe, bit će još ljepše ako ih ovako malo natopite. I sad ću staviti prvi fil. Prvi dio fila. Vi
po želji možete dodati i oraha u ovu kremu. Ima puno izbora. Sad ću dodati sljedeću koru. I dodat ću i treću koru. Ima dovoljno visine da može biti torta. Malo duguljasta. Sad ću sa ovim dijelom što sam odvojila svud okolo namazati. I sad ću svud okolo uvaljati u orase. Mi je malo ostalo ove kreme ili ovog pudinga, pa ću iskoristiti, možda ću okolo staviti poneku puslicu. I kako se nekad baš često ukrašavale torte, samo su se stavljale jezgre orasa. Pa ću sad i ja tako. Neću svud, sam ponegdje ću staviti. Ovaj gornji sloj će ostati samo ovako glaziran, mada možete staviti i čokoladu. Sad ću ovo ostaviti da se stegne, da bi mogla lijepo narezati. Torta je prenoćila i sad je najbolje da je nasiječete kad se fino stegla. Već dok siječem vidim da je jako sočna, mekana je. A ovako izgleda presjek. Nikad ne bi rekli da je to posna torta. Baš fina tortica. I evo, dragi moji, ovo je moja posna torta s orasima. Jedna vrlo jednostavna torta koja se brzo radi, a veoma je osvježavajuća i ukusna. Ja vjerujem da ćete i vi imati priliku da napravite. Hvala vam što ste bili danas sa mnom i pogledali ovaj video. Drage moje dame, želim od srca da vam čestitam 8. mart i da maksimalno uživate u svome danu. A do sljedećeg druženja ja vas sve skupa puno pozdravljam.